protiv njih. Međutim, mislim da ono što je najvažnije to je da smo i pokazali i na početku ovih kvalifikacija da imamo talentiranu momčad, da atmosfera je zaista dobra, da igrači sa nestrpljenjem očekuju te utakmice i vjerujem da možemo ostvariti jedan pozitivan rezultat u Grčkoj što bi nam sigurno dao puno motiva za, za, daljnje, za daljnje kvalifikacije. Što se tiče isto vjerojatno ono što vas zanima to je nikola vlašić koji je pozvan na reprezentaciju s obzirom na to da reprezentacija igra dan prije nego što mi igramo bit ćemo u kontaktu sa stožerom odnosno u kontaktu sa izbornikom dalićem da vidimo u kakvoj će stanju biti vlašić s obzirom na to da je ta prva utakmica kasno a da mi igramo u rano popodne pa ćemo u konačnici donijeti odluku da li ćemo ga priključiti mladoj reprezentaciji, ako to bude moguće, ili ćemo se osloniti nove igrače koje smo pozvali. Evo toliko od mene. Da je ono što je vrlo bitno naglasiti, to naglašavam stalno, noj, ova prva utakmica zaista je bila teška, bez obzira na neku dominaciju koju smo imali, nismo stvarali previše prilika, međutim ono što je bitno svemu tome da su igrači pokazali taj voljni moment, da su pokazali karakter što je vrlo bitno u ovakvom takmičenju i mislim da im se to na najbolji način vratilo, a samim time već i poznanje nakon te utakmice pokazalo se već i protiv favoriziranih Čeha. Mislim da je to da je to jedan dobar postrek, da tim hnjenjem, tim zalaganjem da se može pobjedit svakoga bi rekao. Gospodine izborniče, dugo godina na ovom nivou na neki način radimo priču mlade reprezentacije. Kreirali ste u ovom hodu jednu svoju filozofiju sa mladima. Je li sad konačno možemo reći da definitivno imamo reprezentaciju kako smo dugo godina htjeli, dakle kult te reprezentacije da onaj koji igra sa U21 protiv Hrvatske da ne može baš tako lagano očekivati, e, oni će otkazati, e, bit će slabiji, možemo računati na bodove i tako dalje. Pa je, mislim, kroz ova <kluh> dva ciklusa, koliko sam ovdje, sigurno da se tu profiliralo dosta igrača i već su neki otišli u a reprezentaciju. Sigurno je i to da je ovo vrlo talentirana, talentirana generacija. Ima i dosta i mlađih igrača koji mogu igrati u drugom ciklusu ono što je vrlo bitno u svemu tome je da napravimo jednu konstantu, ne, da se is, isprofilira određeni broj igrača koji, koji bi to bili nositelji svega ovoga skupa i mislim da na takav način onda može doći do određenog automatizma u igri i da na takav način možemo ostvarivati rezultate. Vrlo je teško ostvariti rezultate u onom zadnje ciklusu, zadnje tri utakmice koje su nam bili, u biti najvažnije su nam bile, mi smo imali 22 startera. Ne? Prema tome mislim da samo to pokazuje da nismo bili na onom nivou koji, koji za očekivati. Vjerujem da kroz ovu generaciju da će se isprofilirati još igrača, a da ćemo imati puno više konstante nego što je bilo prije. Vidjeli smo ga u Varaždinu, gledamo ga sad u Englesku. Kakvog? pa sigurno čim ga je izbornik pozvuva reprezentaciju, sigurno je da to zaslužuje. Standardni igrač u Evertonu, ove dvije utakmice zaista odigro sjajno, sigurno je da je njegov odlazak u Evertonu samom igraču, vjerojatno i dodatno napunio samo pouzdanje. Igrač je koji, koji jedan na jedan može proći svakoga, sigurno je da takvi igrači, igrači vole svi treneri izbornici, prema tome očekujem isto tako da će dobiti određenu minutažu u A selekciji jer mislim da on svojim igrama to i zaslužuje. Mešeno.